Kulturna manifestacija Ulicom Bišća i ove godine oživjet će Grad na Uni. Defileom i radionicom za djecu, pjesmom i pričom Ulicama Bišća u kantonalnoj i univerzitetskoj biblioteci danas je počela najstarija bihaćka kulturna manifestacija ovog karaktera koja će trajati do 26. novembra ove godine. Priču donosi kolegica Emina Jodanović. Ovogodišnja kulturna manifestacija Ulicom Bišća obiluje sadržajima iz književne, likovne, pozorišne i muzičke umjetnosti te radionicama za djecu. Jedna od njih je i pjesmom i pričom Ulicama Bišća koja se sastojala od defileja najmlađih kroz grad te zanimljive radionice. Kada smo razmišljali na koji način stvoriti manifestaciju Ulicom Bišća, tu sam se prisjetila 2010. godine kada sam sa svojim studentima imala punktove po gradu, gdje su oni dakle, na različitim lokacijama, to je tada bilo tadašnje kino Una, gradska galerija, kantonalna univerzitetska biblioteka, imali su različite programe tako da su građani mogli odabrati na koji sadržaj će ići. Dakle, ako vole poeziju, prozu, publicistiku ili film, s obzirom da smo imali dakle, neku, da kažem, medijalnu projekciju. I tada, tako u stvari, to mi je ostalo sjećanju kao i mojim studentima koji su danas već profesori, nastavnici u školama i uvijek se rado prisjećaju tog događaja, ali sličnih događaja. A s obzirom da znamo da je, živimo u stvari vrijeme kada je kriza čitanja aktuelna i samim time i svojevrsna kriza kulture, mislim da su djeca ta na koju trebamo staviti atak i pokušati u stvari nešto učiniti. Ja danas već imam divno iskustvo na samom početku radionice u kulturnom centru gdje je cijeli jedan razred iz osnovne škole Harmani 2 u stvari izrazio želju da više čita, a Harmani 1, dakle učenici, evo već spominjem koje škole učestvuju, oni su rekli da izdvoje čak po pola sata više da su se dogovorili da čitaju knjige i da o tome govore. Dakle, mimo onoga što je obavezno. To je ono ka čemu trebamo ići, ka čemu trebamo težiti, na čemu trebamo raditi i danas je upravo cilj ove radionice takav. Čitanje dakle, raznovrsnih pisaca, a poseban akcent da stavimo na pisce sa naših područja, jer tu stvar upoznajemo najviše upravo o našoj kulturi. Kada kažem naša, ona jeste široka, ali upravo naši pisci ukazuju na sve ono što je značajno. Evo danas ćemo imati pjesmu Domovina, moja domovina i šta u stvari danas predstavlja domovina za djecu koja su na nekoj granici, da li otići iz te domovine ili ostati u domovini. Nama je danas pripala čast da učestvujemo u ovoj divnoj manifestaciji. Obnovili smo našu ljubav prema gradu, osvijestili značaj redovnog čitanja i probudili zahvalnost za sve one blagodati koje nam književnost pruža. U najranijem djetinjstvu čitanje je važno kako bi se djeca upoznala sa svijetom oko sebe i razvila osnovne komunikacione vještine. Kasnije postaje još važnije jer čitajući djeca razvijaju sposobnosti kritičkog mišljenja. Dobili smo poziv od kulturnog centra. Danas je ideja u stvari šetanjem kroz grad, predstavljanje radionice, čitanja lektire. Smatram da je to izuzetno važno u sistemu današnjem jer malo nam teže se danas djeca odlučuju za čitanje knjiga i ovo je idealna prilika gdje će oni u stvari razgovarati sa piscima, ujedno i imati priliku da se upoznaju lično sa živom riječju i na taj način u stvari obogate svoj riječnik i možda nauče još neke stvari kako i šta čitati. Tako da je ovo ideja fenomenalna i presretna sam eto što je baš i moj razred dobio priliku da oni učestvuju u svemu ovome danas. Sada čitam Orlov ranu lete. I počeo čitati, kako ti se sviđa? Ja sam stigao sam do sote strane. Sviđa mi se o drugom i svjetskom ratu jednog dječaka. Čitam zato što iz priče uvijek naučim nešto novo i u priči se uživim u nju. I moja omiljena knjiga se zove Dnevnik jednog smotanka. To je zapravo strip knjiga i ima više dijelova. O čemu govori? O nekom dječaku, pretpostavljam? O jednom dječaku koji je malo šeprčast iz više osnovne škole i on ima najboljeg prijatelja koji je malo... Njega uvijek dovodi do neugodnosti i uvijek nešto se osramoti zbog njega.
Čitajući školske lektire, ali i knjige po slobodnom izboru, dijete upoznaje različite stilove pisanja i usvoji veliki dijapazon riječi koje u svakodnevnom govoru ne može čuti. Osim toga, važno je razvijati sklonost ka čitanju kod djece još od najranijeg djetinjstva, jer to je ono što će u kasnijem dobu biti presudno kada je njihov uspjeh u pitanju. Zato naučite svoje dijete da na vrijeme zavoli čitanje i da u njemu uživa.